Studio 7 me čeka, gospodo. Može. Ajde, ajde. Ja sam dolje, mikrofon je ovdje. Ništa stisnuti, samo govoriti blizu mikrofon. Damir Kukavica iz Stubice nadolazi. Dobro večer. Dobro večer, pozdravljam se goste, sve gledatelje i vas, gospodine Fio. Poznati umjetnik, slikar Damir Kukavica, glazbenik, veliki domoljub, veliki Hrvat, koji je napravio velika djela i za humanitarne akcije non stop, kao što znate, za našu dječicu Stančića. Pa da vidimo, Damire, što večeras ovdje mi imamo. Ova slika koju gospodin Fio drži u ruci, to je jedna slika koja prikazuje žetvu onako na stari način, dok nije bilo nafte, nije dok bilo. Su ljudi imali vremena za ljubav i za djecu, volovi i konje, nigdje se nije žurilo i bilo je kruha. No. Ove slike su čiji ovoga uradak i... Danica Posavec, to je jedna vrlo fina osoba koja se istaknula, inače dosta radi humanitarno. Ona je iz Hum Luga. Ove ćemo u Zaboku. Ove ćemo slike dati, darivati. Znači, kupci, izvolite. Licitirajte. Licitirajte, ove slike idu za Stančić, tako za je. Djecu sa posebnim potrebama, to su već malo i stariji, neću reći ljudi, ali su već ozbiljni ljudi. Bili smo tamo zajedno, možete se uvjeriti, vam ovo mogu reći, ja sam se iznenadio ova koliko slika... gospodin Fio njima daje pomoći. Jako, ova slika je... To je gospodin Zvonko Pižir, on je hrvatski poznati naivac, njegove slike možete ovo, naći mojim rukama. Pod cijelome... Ovo sad je na ekranu druga. Ovo je slika od gospodina Drage Cvjetića. Aha. On vodi udrugu u Zaboku, Kaltneker, Josip Kaltneker, on je vođa te udruge. Inače, 40 godina se bavi slikarstvom. Osim figurativnih elemenata, on radi sve vrste motiva i tako dalje. I četvrta slika je ova. E, ovo je slika od gospođe, niste je dobro, ovako, gospođa Marija Čukelj. Ovo je Gornja Stubica, tu je Gupčeva lipa, tu je Gornjostubička crkva i ova mala kućica, to je Birtija pod lipom, tu se nalazi naša izložba od naše udruge Gornja Stubica. A to je godinama bila i slika našeg generala Ante Gotovine. Ne godinama, to je bila slika kada je general dobio 24 godine. A kad je osuđen. Tako je, i bila je izložena tu, ja se zahvaljujem svojoj udrugi. Što su oni zdušno prihvatili da ta slika bude tu. Jako lijepo. I pozivam ljude da dođu u Gornju Stubicu. Gore petok, petok. Jako lijepi element, gore je ovaj... Perešinovo. Perešinovo, petok, petok. Jer tu su ljudi... Tak dobre čudi... Tu te svaki zvinče komponudi... Oj, Zagorje, ti moje drago, svakom sinu hrvatskom si drago. Evo, ja se nadam da će i portret koji je gospodin Kukavica napravio, generala Gotovine, doći ulje na platnu njemu u ruke, konačno, ako ne prije na Perešinovo. Mi ga tamo i očekujemo i pozdravljamo ga od srca, i njega i gospodina Markača. Ali isto tako moram reći da ove slike, ako ne budu do 30. prodane, možete zvati na moj mobitel 091 207 11 20, one će biti izložene 30. na našoj velikoj fešti u Gastroglobusu i tamo još sigurno i neka nova, bit će pojačano. Kukavica, ti dolaziš u Gastroglobus i to bu ludnica. Dozvolite samo da još jednom ponovim. Prva slika, gospođa Danica Posavec. Tako je. Damama prednost. Tako. Druga slika, gospodin Zvonko Pižir, hrvatski naivac. Njegova slika je kod velikog vođe u Sjevernoj Koreji. Fenomenalno. Pod velikom zaštitom se čuva hrvatska naiva, vojnom. Ovo je gospodin Drago Cvjetić, znači vođa, odnosno voditelj likovne grupe Josip Kaltniker iz Zaboka. I zadnja, posljednja slika, opet kažem, ženama prva, ženama zadnja, Gupčeva lipa, Gornja Stubica, Gornjostubička crkva i naša mala galerijica. Evo, sve vas lijepo pozivam. Dođite u Gornju Stubicu, to je prekrasno mjesto. Prijatelju, hvala ti od srca i sretan put prema Gornjoj Stubici. Hvala lijepo, hvala svima, hvala vama što ste me pozvali. Doviđenja. Čekaj, sjedni, podvinčani sviraju. Prošle su mnoge ljubavi, prošli su mnogi životi, i ovo vaše prolazi, a naše dolazi. Sve što se zbilo nestaće, i ovo vaše prestaće, a naše vrijeme doći će, ali i proći će. I poslije sve
ostaće pisma koju će pivati svi. I niko nikad saznati neće da si u pismi ti, i samo ti, jedino ti, moja ljubavi. I poslije svega ostaće pisma koju će pivati svi, i niko nikad saznati neće da si u pismi ti, i samo ti, jedino ti, moja ljubavi. Uzalud laži prebare, uzalud zamke zavere, ne vredi suze kajanje, kad život jedan je. Nek ti osvira muzika, uz puno toplih treptaja, hoću da budem pijanca od tvojih dodira. I poslije svega ostaće pisma koju će pivati svi, i niko nikad saznati neće da si u pismi ti, i samo ti, jedino ti, moja ljubavi. I poslije svega ostaće pisma koju će pivati svi, i niko nikad saznati neće da si u pismi ti, i samo ti, jedino ti, moja ljubavi. I gospodine Kukavica, prije nego što odeš doma, imaš nekoga za pozdraviti? Želim samo pozdraviti jednu osobu, to je prabaka moje djece, ne znam točno koliko ima godina. Ko Tina Turner? Zove se Marica Benko, ali ima godina ko Tina Turner, negdje oko 84. Evo baka, znam da gledate ovu emisiju, prije spavanja u 11:30, ja vas lijepo pozdravljam i budite mi veseli. Hvala lijepa.